Okay. Zadnji, prošle nedelje govorili smo o Kronosu i Kairosu, govorili smo o dva vremena o kojima nam govori Novi Zavjet. I nakon te propovedi jako puno ljudi mi je rekao da govorim nešto više o Kairosu, o Božjem trenutku, o Božjoj sezoni, i ja sam naravno to negdje u sebi zaboravio, jer nikad ne sjedim ono šta ću govoriti da neko kaže, nego slušam ono što stano Bog govori i gdje duh usmjeruje. Međutim, kad sam došao kući, nešto stalno interesantno mi se desilo. Otvorio sam Bibliju i baš sam se namjerio tamo napisao na riječ gdje Pavle govori Korinčanima, a sad o onom što ste me pitali. I onda im odgovara na pitanje i tu mi je rekao da Duh Sveti zarezao. Ljudi su te pitali da kažeš nešto više o Kairosu i bilo bi dobro da kažeš. Super, ok. Tako da je naša današnja tema Kairos. Božje vrijeme. Nešto ćemo dublje zaroniti u tu tematiku, da vidite u stvarnosti koliko se Božji trenuci isprepliču u našoj svakodnevnici, a mi smo jednostavno slijepi, glupi, čoravi, ne vidimo, ne čujemo, propuštamo sitne, naizgled sitne trenutke, naizgled beznačajne trenutke i mala vrata iza kojih se skriva veliki Bog. Bog se ne skriva nikad iza velikih vrata, nego uvijek iza malih vrata. I zbog toga ga najčešće propuštam. Ja bih volio pročitati nešto iz knjige Propovjednika, treće poglavlje, kaže Salomon, koji nas u stvari uvodi u mudrost. Kaže ovako: sve pod nebom ima svoje vrijeme i svaka sezona i sezona za svaku aktivnost. Ovako kaže, znači postoji vrijeme za sve i sezona za svaku aktivnost pod nebom. I onda dalje nastavlja i kaže ovako: ima vrijeme kad se rađa i vrijeme kad se umire. Vrijeme kad se sadi i vrijeme kad se čupa ono što je posađeno. Ima vrijeme kad se ubija i vrijeme kad se liječi. Ima vrijeme kad se iscijeljuje, kad se liječi. Vrijeme kad se ruši i vrijeme kad se gradi. Vrijeme plača i vrijeme smijeha. Vrijeme tugovanja, vrijeme igranja. Vrijeme kad se baca kamenje i vrijeme kad se skuplja kamenje. Vrijeme kad se grli i vrijeme kad se ostavlja grljenje. Onda kaže: vrijeme kad se čuva i vrijeme kad se gubi, vrijeme kad se razbacuje, vrijeme kad se cijepa i vrijeme kad se šiva. Postoji vrijeme kad se šuti, kod nekih takvo vrijeme nikad ne postoji, jer stalno brbljaju, i vrijeme kad se govori. Postoji vrijeme kad se ljubi i vrijeme kad se mrzi. Postoji vrijeme rata, postoji vrijeme mira. I onda dalje samo nastavlja i kaže: što koristi dakle čovjeku koji se trudi sa svom svojom mukom, šta mu to koristi? I onda dalje, ovaj prijevod mi je malo drugačiji, pa ja čitam iz drugog prijevoda. Razmišljamo o mučnoj zadaći koju nam je Bog zadao, kaže Salomon. Premda je čovjeku dao uvid u vjekove, premda čovjek ima određeni uvid u vjekove, kasnije ću tome nešto više reći, čovjek ne može dokučiti sva djela koja Bog čini od početka do kraja. Ne može ih povezati u jednu smislenu cjelinu. Jednostavno su ta Božja djela za nas misterij. Zašto se ovo događa tu i kako je to što se dogodilo tu ima veze s onim što se događa sad ovdje i kako je to veze ima s onim što je bilo prije, mi jednostavno ne možemo to povezati u cjelinu. I postiš jedan paralelni stih za ljude koji misle da su duhovni, njima posebno usmjeren ovaj stih, kaže: tada vidjeh što se vrijedi za sve djelovanje Božje. Čovjek ne može dokučiti šta se sve zbiva pod suncem. Ne može dokučiti. Koliko god se čovjek trudi da to istraži, ipak to ne može dokučiti, pa i mudrac misli da to zna, a ipak ne zna. Znači, postoje ljudi koji misle da znaju, a Božja riječ ti kaže: misliš da znaš? Da. Ipak ne znaš. A ja ipak znam. Haleluja, to ti je naša tvrdoglavost. I onda Bog kaže: kaj, neće se svađati, postoje vrijeme šuti. Kaže: bolje šutit i biti smatran glupim, nego progovoriti i otkloniti svaku sumnju. Dakle, mi ćemo sad zaroniti u tajnu vremena, u tajnu sezonu, u tajnu Kronosa i Kairosa, u stvari Kairosa, i vidjet ćemo šta nam Bog, želimo iščitati šta nam Bog govori kroz ove stihove. Jako je bitno, zadnji put smo već definirali da je Kronos količina vremena. Kronos je vrijeme koje teče. Sekunde, minute, sati, dani, tjedni, mjeseci, godine. To je Kronos. Količina vremena, vrijeme koje prolazi. Kairos je označeno vrijeme, određeno vrijeme. Kairos je sezona ili prilika, sad pazite ovo, da se ili stvori nešto novo, ili da se uđe u nešto novo, ili da se doživi nešto novo. To je Kairos. Božji trenutak. Bam! Božji trenutak. Okay.
E sad i Kronos i Kairos su sastavni dio naših života. Možemo reći na neki način da smo mi zarobljeni u Kronosu i da nam Bog kao milost daje svoj Kairos. Ali svi smo prožeti Kronosom i Kairosom. Naprimjer, svaki dan si stariji za taj jedan dan. Znači, Kronos uzima svoj danak. Jučer je bila subota, danas je nedjelja, sutra je ponedjeljak. Prošle godine je bila 2010, danas je 2011. Sutra je 2012. Jučer si imao 50 godina, danas imaš 51, preko sutra 89. I još si živio. Čovječe, najvjerojatnije. Dosadan si koliko se živi. Da, kad budemo 100 godina. I sad, mnogi ljudi ne razumiju u stvari cijeli ovaj pasus iz propjednika 3, Salomon je mudrac i Salomon nas uvodi u mudrost. I on sad čita, znači, zatvorio sam Bibliju, da li neko ima ovu Bibliju koja je baš prijevod kršćanska sadašnjost? Ovo je vrh bosanski. A ja bi rađe kotlinu hrvatsku. Malo je drugačiji prijevod. A šta god, šta gospoda? Ok, to je to. Dakle, svi smo prošli kroz ove sezone. Kronos i Kairos. Kairos su trenuci u životu, trenuci. I to je upravo ono o čemu nam Solomon govori u svojoj mudrosti. On kaže, postoji sezona rađanja, umiranja, sađenja. I onda dođe neko i počupa ono što si posadio. Čovječe, onda sezona mržnje. Onda sezona ljubavi, sezona rata, sezona mira, sezona bacanja kamenja. Mislim, sezona kad se gađamo kamenjima u braku, u kući, u crkvi, gledaš bliže, pogodiš ga kamenom, onda postoji sezona kad skupimo to kamenje i gradimo spomenike onima koje smo pobili i tako dalje. Sve ima svoju sezonu, razumite? Oho. Ja rekao, neko, znaš, toliko ja. Vrijeme kad se stvari cijepaju i onda vrijeme kad neko dođe pa ide sašiti te stvari i tako dalje i tako bliže. Svi smo prošli kroz ove sezone. Ovo što smo sad čitali je slika naših razlomljenih života. Jer ili su nas ove stvari zarezale, ili su nas porezale, ili su nas okrznule, ili su nas udarile, a ne daj Bože, neke sezone su nas odrezale od života. I naš život je u krhotima. Vrijeme rata, vrijeme mira. Pa evo, tu su neki možda danas stariji koji su prošli drugi svjetski rat, čovječe. Onda su prošli neku sezonu mira, pa su došli u ovaj rat, pa su se nadali u tom ratu. To su teški stresovi. Teški stresovi. Kad se vežeš za nešto i povjeruješ u nešto i onda sve to nešto se sruši, dođe vrijeme stihije i rata i samo sve odnese. I sad, o čemu se to radi? Ljudi moji, sve to što se nama dogodilo, ovo je sve na globalnom nivou, pa ova kriza, pa prijetnja, pa nemaš, to je sve na globalnom, a da ne govorimo o osobnim životima. Koliko su tih trenutaka pogodile nas osobno? Da smo izgubili nekog bližnjeg, u braku, sa zdravljem ili s bolešću, Bože moj, ej, a paj sad ovo, sve to treba negdje smjestiti u sebi. Ne, ti događaji, mnogi misli ti događaji su prošli, ti događaji su svi negdje u nama. I oni ako nisu riješeni i pomireni, oni zrače. Imate ljudi danas, ljudi koji su bili u ratu i dan danas ako hodili. Neki ne, nekima je sjekir u med pao, obogatili se ljudi, a većini nije. Ja sam nedavno gledao onaj Združena braća od Spielberga, ne znam koliko se da se uspjeti gledati, o Drugom svjetskom ratu je tematika. Ljudi imaju 88-9 godina i sjedi i kaže, onda smo došli tamo u belgijsku šumu i čovjek počne plakat ko kiša. Kaže, nikad neću zaboraviti. On u hladnoći svaki dan kad sam legao sa ženom u krevet ovih zadnjih 70 godina, rekao sam, Bože, hvala ti što nisam on u belgijskim šumom. Čovječe, to sve negdje ostane. I ti moraš živjeti sa svim tim kontrastima. Razumijete? Sad je vrijeme mira, haleluja, la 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 la, sutra dođe vrijeme rata. Di si Bože, šta je ovo, zašto gospode, onda opet dođe vrijeme mira. Onda vrijeme življenja, mi živimo, odjedanput neko umre. Neko naš bližnji ko nam je drago. Zašto Bože, gdje si Bože, pa di ću to smjestit sad, gdje da smjestim to razočarenje u sebi? Gdje da smjestim taj udarac u sebi?
I onda ga negdje, ne znam, zametnemo i da vam kažem, mi nastavljamo živjeti. To je slika krhotina naših života, ono bum, tres. Doslovno tako. I onda Salomon kaže, sve to vam je realnost pod suncem. Ovo tu je sve pod suncem. On govori o dvije realnosti, pod suncem i nad suncem. Ovo je pod suncem, ovo je realnost pod suncem. I onda dalje nastavlja, uvodi nas u mudrost i kaže, kako je dakle korist čovjeku od svog njegovog truda? E sad će neko misliti, rekao sam ja, treba leći dignuti sve četiri u zrak. Pomisli Crnogorac i prevari se. Jer to uopće nije kontekst u kojem on govori. Isti taj Salomon kaže na drugom mjestu, u svakom trudu ima probitka. Nego se govori u kontekstu vremena, Kronosa i Kairosa, razumijete? Kakva je korist tebi od svog tvog truda kada ne znaš, ovo je kontekst, šta ti idući trenutak donosi? Da li ti donosi rat ili mir? Da li ti donosi bolest ili ti donosi neki ljekoviti trenutak pod suncem? I doista mi nemamo pojma. Danas si živ, smijemo se, sutra dođeš, imate tumor. Kako bi živio s tim? Automatski bi se promijenio izraz lica, čovjek bi otišao kući i pao u totalnu depresiju. A? Ili što je neki tamo, dođe ti neki račun od prije 3 godine, 12.000 kuna plati. Odmah se mijenja izraz lica. S neba padaš na zemlju istog trenutka. I dolazi vrijeme mržnje. A ljubav? Ode ljubav. Zastara. Sad je vrijeme mržnje. Grizeš se. Koliki od nas smo stavili čep na usta da ne izrazimo svoju mržnju? Šta ne? Ali smo u srcu mrzili. I nismo došli u ime Isusa Krista, ajde mržnja, ajde, ajde. I super, sve je nestalo. Nikom se to nije desilo. Nego smo mrzili jednu sezonu i borili smo se u sebi dok ta sezona nije prošla, dok je tuđemo u njih. I to su ta vremena o kojima Salomon govori. Kako ti korist od svog tvog truda kad ne znaš šta ti idući trenutak donosi. E sad, ona se uvodi u mudrost. I onda kaže dalje, istina, mi ne znamo što nosi sutra, ali mi znamo tko nosi sutra. Amen. I onda nastavlja i kaže ovako, sve što, kaže, razmišljam o mučnoj zadaći koju nam je Bog dao. Stvarno je mučna. Sve što Bog čini je predivno u njegovo vrijeme. Tako piše. Sve što Bog čini u tvom životu je predivno, ali u njegovo vrijeme. U moje vrijeme i u moje nekom trenutku meni se to čini nepovezano, besmisleno, ludo, loše, zlo, naopako. Međutim, on kaže, u moje vrijeme to će sve ispasti pizzicato, savršeno, odlično, predivno. Wow. A mi premda imamo uvid u vjekove, što stvarno imamo, jer kad dođe Duh Sveti, on će nam objaviti i buduće, tako piše u Bibliji, ipak ne možemo shvatiti od početka do kraja šta Bog čini. Kako se, recimo, to što te on povrijedio uklapa s tim što si dobio povišicu, kako se to što si dobio povišicu uklapa s tim što si drugi dan dobio otkaz. Ne kužim, ništa, Bože, lud sam, šta, di, ko, kako, ne vidim poveznicu između ovih stvari. A onda Bog kaže, svakako ne razumiješ, a trebaš vjerovati da sve što ja činim u tom životu je predivno u moje vrijeme. I postoji paralelni stih u Poslanici Rimljanima koji kaže da Bog sve izvodi na dobro onima koji njega ljube. E sad, problem je što mi vjerujemo u tu istinu kao informaciju. Razumite, nama neko dođe i kaže Bog sve izvodi na dobro onima koji njega ljube. Da, znam. Ali vjerovati srcem, znate koja je razlika među vjerovati umom i srcem? Kada vjeruješ umom, ti kažeš da, znam i ostaješ u strahu. A kad vjeruješ srcem, ti računaš na to. Tako. Kad putuješ kroz vrijeme, ti računaš na Boga. Ti kažeš, Bože, ja računam na tebe. Nije samo da ja znam, ja računam da ćeš ti biti tamo u vrijeme kada dođe ova sezona. Tako. I da ćeš mi pomoći. Tako. To je razlika među uma i srcem. Mi zaboravljamo da je život putovanje, što ne? I zaboravljamo šta to znači predat svoj život Isusu. Život je putovanje. Kao da ti Bog kaže, izaberi sredstvo s kojim ćeš putovati. Bus, vlak, auto, brod, avion. Ti biraj. Ali jedno ne smiješ zaboraviti. Ti putuješ, a ja vozim. I onda ti kažeš, ok, evo, predajem ti, Bože, moj život, vozi. Nakon pola sata. Ko ti dade dozvolu, Bože? Jesi polago, Jesi polago.
Jesi ti kupio dozvolu? Di me to vozi? Šta je to sada? Pa odakle ove turbulencije? Ja sam mislio kad ti uzmeš moj život, pa to će biti od ruže do grma ruže, do polja ruža. Ulja ruža. Do Galižana. Može i do polja. Može, može. Mi ne znamo šta će se sve dogoditi, ali moramo vjerovati da će na kraju sve ispasti dobro. 11. stih, čitat ću samo prvi dio, kaže: sve što Bog čini u tvom životu, neprikladno je, ovo je krivi prijevod, kaže: predivno je u njegovo vrijeme. Šta to znači? To znači da postoji kairos, postoji Božji trenutak za tvoj život, za tvoju dilemu, za tvoju bolest, za tvoju bol, za tvoju ranu. Postoji trenutak Boga. Postoji trenutak kad ti Bog objavljuje radost i kaže: ne brini se, sve će biti ok. A naše pitanje je kad? Kad? Dokle? Kad? I to pitanje se postavlja 700 puta u Bibliji. Dokle više? Kad? Kad? I to su pitanja koje mi postavljamo Bogu, ali ja bih volio skrenuti pozornost na nešto drugo. Kad mi postavljamo pitanja, a obično ono postavlja pitanja, moramo biti spremni odgovoriti na neka pitanja koja Bog nam postavlja. Naprimjer, da li ti stojiš u molitvi? Ili bauljaš kroz svakodnevnicu? Ko muha bez glave? Da li pozorno pratiš moje trenutke? Da li prebivaš u mojoj prisutnosti? Da li si tražio objavu za svoju situaciju, riječ moju za svoju situaciju i onda stao čvrsto na nju? Da li si uopće prignuo uho? Da li si uopće čuo? Da li slušaš savjet? Da li iščekuješ? Da li postoji napetost čekanja na mene u tvom životu? Ili si pasivan? Što bude, bit će. Pa ajmo se kotrljati kroz svakodnevnicu, pa ako šta bude, dobro, ako ne. Vrijeme će donest svoje. Reću jednu stvar, Kronos i Kairos su različitali u mene. Kronos neće donest ništa. Znate šta će vam donest Kronos za godinu dana? 2012. Za još godinu, 2013. Pa vrijeme liječi sve rane. Vrijeme ne liječi ništa. Vrijeme samo gomila. Gomila, gomila i gomila. I s tom gomilom, s tim vražijim teretom, čovjek treba živjeti. Ali ono što liječi je kairos. Božji trenutak. Božja sezona. Božji moment. I to je pitanje koje se danas postavlja: gdje si ti čovječe, gdje sam ja čovječe? Gdje si Bože čovječe? Pomoram se smijem kada je to jedan brat rekao: Bože čovječe, gdje si? Nevjerojatno. To pitanje odjeko još iz Edenskog vrta. Bog je ovdje sad u Kristu. A gdje sam ja? Zašto je važno pitanje gdje sam ja? To ćete shvatiti kad budete shvatili šta je kairos. Gdje sam ja? Pazite, kairos je nevjerojatna prilika. I Bog daje tu priliku. Ali ako je ne vidiš, ona će jednostavno proći. I ti ćeš ostati bez te prilike. Idemo sad upoznat kairos. Kao što vam je poznato, Novi Zavjet je pisan na grčkom jeziku. Nešto ću vas ja pitat, vi mi odgovorite i idemo dalje. Da li vas zanima da skrenemo 5-6 minuta zašto je Novi Zavjet pisan na grčkom ili vas ne zanima? Zanima. Dobro. Zanima, okej. Okay. Ok, razlog zbog kojeg je Novi Zavjet pisan na grčkom jeziku, sa jedne strane dugo je zahvalnost burnim okolnostima i događanjima koje su zadesile Izrael i čitav svijet ondašnjeg vremena. Naime, 333. godine prije Krista, grčki kralj Aleksandar napao je i porazio je perzijskog kralja Darija. I time je postao apsolutni vladar ondašnjeg svijeta, barem u zemaljskoj dimenziji, možemo reći. Tako. E sad, Grčka nije samo vojno triumfirala, nego su grčka kultura i jezik ostavili puno dublji, veći, dugotrajni utjecaj od vojske. Toliki utjecaj da je grčki jezik promijenio svijet ondašnjeg vremena. Ljudi su počeli govoriti grčkim jezikom. Mnogi ovo ne znaju, da su u Isusovo vrijeme, slušajte sad ovo, mali, recimo zajedno mali, jako mali broj Židova je pričao hebrejskim jezikom. Pričali su grčkim jezikom i razumjeli su grčki jezik. A da ne spominjem da su Židovi bili raspršeni po cijeloj kugli zemaljskoj
I uglavnom su živjeli zajedno sa poganskim svijetom i oni su pričali grčki i židovi su samo grčki razumjeli i pričali. I zato ne čudi da postoji logika da se Novi Zavjet, da se evanđelje pišu na grčki da bi ljudi mogli razumjeti. Ne možeš doći u Afriku i pričati hrvatski. E, Isus vas voli, ovo ono, a, vajn, vajn, šta pričaš ti čovjek? O čemu priča? Isus te voli, ne razumijem ništa. To ti kad naši ljudi igraju pantomime, neki nas je gledao film, stvarno mi naši ljudi su totalno ludi. Čovjek objašnja, pazi ovo. On kaže, pa daj riječ, riječ. Ej, 5 minuta. Riječ. Pa d, budalo. Kako je vezalo ima s d? Ja sam umro smijeh. Kaže, kako je vezalo ima d? Kako d? Pa bili d kid. Ej, znaš šta, ono. Rekao, ako ove fore niko ne može razumjeti, to samo srce našem narodu. On zamisli neku glupost, ko bi ikad pogodio bili the kid, ej. Zamisli. Ja sam ostao, ja sam poslije 2 sata meditirao na tom scenu. Nad psihologijom te scenu. Postoji cijela psihijatrija, to je za cijelu konferenciju imaš materijala. To je nevjerojatno. E, možda će vam biti interesantna informacija da se tih godina, kad je grčki kralj Aleksandar porazio perzijskog kralja Darija, uveo prvi sustavni način računanja vremena. Baš negdje u tih godina. E sad, to je jedan razlog zašto je Novi Zavjet pisan na grčkom. A drugi razlog leži u bogatstvu grčke misli. I kršćanski i nekršćanski pisci su objeručke prihvatili grčki jezik, jer si u grčkom jeziku mogao doslovno, točno izraziti ono što misliš, tako kako to osjećaš i proživljavaš. Nijedan drugi jezik nema tako bogatstvo. Ti imaš recimo 4 ili 5 riječi za ljubav. Ti kad kažeš volim te, ti na grčkom moraš točno izraziti šta ti voliš. 5 jezika. Mi samo imamo 1 riječ, volim te. Oni 5. Visi koje je to bogatstvo? Riječ, logos, ima 42 značenja u grčkom jeziku. U našem je riječ. Nevjerojatno, to je tako bogatstvo. Nije čudno da je Novi Zavjet pisan na grčkom posljer govori o Kristu. A da kad govoriš o Kristu, dobro bi bilo da kažeš šta je pisac htio reći. Šta je Isus htio reći kad je nešto rekao. Pa je grčki jezik savršeno poslužio. Isus je mislio to. Ne ovo, nego ono. I tako da svima bude jasno. Jedan od razloga što ja stvarno vjerujem da ne možemo se zadržati sad puno na ovim povijesnim detaljima, ali mi sad ovdje postavljamo samo platformu za ispravno razumijevanje. Okay. Jer ne možeš ispravno razumjeti ako surfaš po površini, moraš zaroniti u dubinu. I jedan od razloga zašto istina u tvom i mom životu nema efekt kakav bi trebalo imati, je taj što mi poznamo istinu kao informaciju. Mi sjednemo i neko nam da informaciju. A nismo sami sjeli i istražili da li je to tako. Jer kad ti dođeš do otkrivenja istine, ona postaje sila u tvom životu. A kad ti neko prenese onaj puka informom. Da, da, znam, ali u toga nema ništa. Ima ono super stvar kad Isus kaže ko sam ja, pita Petra. Ti si sin Boga živoga. To sam već pričao davnih godina. Kaže, blago se tebi, Petri, jer tebi to otkrio moj otac nebeski, ne ljudi. Onda prebacio se priča o današnje vrijeme, pa Isus pita moderno kršćanin, ko sam ja? Ti si Krist, sin Boga živoga. Isus kaže, da, kako si jadan. Jer ti to nije otkrio moj otac nebeski, nego su ti drugi ljudi rekli za mene. To je razlika, razlika je. Kad imaš otkrivenje ili kad imaš samo informaciju. Nemaš toga ništa. Ok, zašto sam ovo objasnio? Zato što neke određene riječi u grčkom jeziku i pojmovi su povezani s grčkom mitologijom. Ovo je jako bitno. Ovo. Želim da razumijete ovo. Želim da shvatite, da uđe u naš sustav razmišljanja. I sad kad Sveto pismo koristi neku riječ, ono na sebe preuzima i jedan dio te mitologije. A ne mitologije, da Biblija, u smislu da Biblija vjeruje u priču. Ne, ne u tom smislu, jer i sama mitologija su faktički izmišljene priče. To se zna, to i Grci znaju, da su to izmišljene priče. Međutim, Biblija preuzima onaj dio mitologije gdje se ta riječ koristi u dubljem značenju. Postoji priča oko te riječi. Ne samo riječ, vrijeme. Vrijeme, ali šta? I onda ti imaš vrijeme u mitologiji, onda se cijela priča oko toga da bi ti shvatio šta je on u stvari mislio da je to vrijeme. I tako postoji mitologija iza Kronosa i iza Kairosa. Jako puno grčke mitologije, vi koji volite čitati, znate da se jako puno grčke mitologije upotrebljava u psihologiji, u medicini.
generali koriste mitologiju grčku oko ratovanja. To su cijele filozofije u medicini, u jako puno grana. Čak i u sportu. Čak i u sportu. Biblija kad koristi sport, koristi u grčki sport, olimpijada, sport, natjecanje i tako dalje. Ali kaže, nema vremena o tome sada govoriti. Mi govorimo o Kronosu i Kairosu, odnosno o Kairosu. Iza njih postoje legenda. U tim mitovima, možda niste znali, Kronos i Kairos su osobe, božanstvo. Okay. Jer su Grci uvijek pridavali ljudima božanska svojstva. E sad, pustimo Kronos sa strane, govorimo o Kairosu. Grčko ime Kairos potječe od riječi koja znači pravi trenutak ili Božje vrijeme. A u grčkoj mitologiji on je Bog sretnog trenutka. Juhu! Ono kad dođe sretni, juhu! Bog sretnog trenutka. Wow! Meni je to super. Kaže da postoji čak i festival sretnog trenutka. I da se oni u Hrvatskoj obilježavaju u čast Boga Kairosa. Niste? To je sad već pogaština, ono, ali nema veze, mi se držimo samo priče u mitologiji kako bi bolje razumili riječ. E sad, Kairos se u mitologiji, ja vam sad produbljam, znači da razumijete šta je Božji Kairos. Najprije prikazivo kao mladić na kugli, koji sjedi na kugli zemaljskoj, sa britvom ili sa mačem. Kao simbol hrabrosti da se zakorači u nešto novo. Tu sam prvo zastao, kad sam to studirao i rekao, koliko ja ljude poznam koji traže nešto novo od Boga, a kad to novo dođe, nemaju hrabrosti ući u to novo. I to novo dođe i stane pred njih, ali oni ostanu tamo gdje su bili prije. Jer su tamo gdje su bili prije ipak sigurni. A ovo novo, a Bog zna. I tako nije da Kairos ne dođe. Nam kaže, no sad, možemo mi vikat na Boga koliko hoćemo. Nama Bog daje jako puno prilike. A ne postoji hrabrost i vjeru našim srcima da u te prilike zakoračimo. Jer je naš um ispunjen strahom. Ne, pazi, šta će biti kada sad tako razmišljamo, nikad mi danas ovdje ne bilo. Ne treba baulja, ne treba skakat bez veze, ali kad prepoznaš Božji Kairos, makar ne razumiješ sve i ne možeš sve kontrolirati, baciš se u taj trenutak jer vjeruješ da će to ono obesliši dalje. Zatim, s druge strane, ga se prikazuje kao mladića bujne kose s vagom u ruci. Kaže da je Kairos oprezno motrio kad bi vaga bila u povoljnom položaju i u trenutku sreće. Uvijek je u pokretu i žurbi i budno motri kako ne bi propustio pravi čas za djelovanje. Ti čekaš Kairos, ma i Kairos tebe čeka, prijatelj. Budno motri. Sad je trenutak. Nevjerojatno. Kaže, na glavi ima čuperak. I kad ga se prepozna, onda ga se za taj čuperak odmah treba čvrsto uhvatiti, kako se sretan trenutak ne bi izgubio i nestao, a prilika propustio. Če ima čuperke, Kairos. I on kad ga vidiš da ti dođe prilika, uhvatiš ga i više ga ne puštaš. Uhvatiš taj trenutak i on te negdje odvede. Kako lijepo slikaš, ne? Wow. A pasi sad ovo, ima jedan epigram iz 3. stoljeća, opisuje se, kaže, Kairos i Lisipov kip. I to je u Trogiru se čula. Pazite sad ovu komunikaciju. Ja bih volio da stvarno poslušate šta je Kairos. Kaže, odakle stiže kipa? Sa Sikiona. Dobro, sad to nama nije interesantno. A njegovo ime? Lizi. A dobro, a tko si ti? Kaže, ja sam Kairos. Slušajte ovo. Ja sam Kairos. Ja prestižem sve. A zašto onda hodaš na prstima? Uvijek sam u žurbi. Pa čak vidim da su ti krila i na stopalima. Da, i od vjetra sam brži. A zašto tako stežeš mač sa desnom rukom? Kako bi upozorio ljude da sam ja oštri od oštrice brita? Dobra, zašto ti pramen kose padan iz lice? Zato da ga zgrabi svako ko se nađe na mom putu. Da se uhvati za njega. A zašto si od ostraga čelav? Ma koliko velika želja bila, onaj koga ja jednom preletim, više me neće uhvatiti. Wow! Ej, čovječ! A zbog čega to onda umjetnik stvorio da podsjećam ljude stranče s ovog trijema, ja sam opomena svima, nemojte me propustiti. Ej, koje dobro značenje je ono, kad malo uđeš u tu priču, od ostraga je čelav, a ispred ima pramena. Pa kad ti dođe, ako ga uhvatiš dobro, a ako prođe, bye bye. Hvate za čelo u glavu. Probaj mene počupa za kosu od izra. Ja ću ti dati sat vremena šanse i poslije plaćaš picu i pivo. Ako me uspješ uhvatiti, ja tebi. Sad možda i bi, ali inače, po mene bi. Dobro je bi čelo, vjerujte.
Bog je čela uzme. To sam 100% siguran. Šta će njemu kosa? Da mlati s njom bezvezno. Ok, dakle, za nas je bitno prepoznat trenutak, prepoznat, kad kažem prepoznat, vjerovat da on postoji za mene. Ti moraš vjerovat da Kairos postoji za tebe. Znaš zašto moraš vjerovat? Šta misli, zašto mi moramo vjerovat da Kairos postoji za mene? Jer ako ne vjeruješ da postoji za tebe, nećeš ga čekat, a ako ga ne čekaš, propustit ćeš ga, o tome se radi. 100% ti moraš čekat, biblijsko čekanje nije pasivno, ono je aktivno u Bibliji. I to ću još par riječi reći o tome, idemo kući, idemo plakat. I smijat se, jesti, piti i dobri biti. Znači, vrijeme čekanja. Ajmo nešto reći o vremenu čekanja. Znači, ja želim vjerovat da Kairos posti za mene, moram sad budno motrit šta Bog radi i gdje je moja prilika, uhvatit ga i ići za njim. To je jasna ilustracija svima. Sad, Bog nikad ne kasni. To je prvo što trebamo reći kad govorimo o čekanju. Čekaš. Da, tišina da Bog kasni. Da, Bog nikad ne kasni. Bog kasni u Kronosu, u naše vrijeme, možda već propusti neke stvari, ali postoji Božje označeno vrijeme, to je Kairos, on u Kairosu nikad ne kasni. Najbolji primjer, zadnji posao gore vam je Lazar. Lazar je umro, već je bio mrtav 4 dana, Isus je došao, tek se probudio. Oni su rekli, da si došao kad smo te zvali, naš brat ne bi umro. Zakasnio si, drugim riječem. Isus je rekao, ej, pomalo, ja nisam zakasnio, moj trenutak je sad došao, sad će ti vidjeti slavu Božju. Tako da Bog u Kairosu nikad ne kasni, a u Kronosu kad zakasni, mi mislimo da je sve gotovo, a ništa nije gotovo. Dok Bog ne kaže da je gotovo, okej? Okay? To je to, jako bitno. I zato kažem, sve što on čini je predivno u njegovo vrijeme i premda nam je dao uvid u vjekove, mi opet ne možemo shvatiti od početka do kraja šta Bog sve čini. Ajmo reći nešto o čekanju i s njim ćemo završiti. Priča o Isusovom rođenju nas upoznaje sa 5 osoba koje čekaju. To su vam. Znači, Zaharija, Elizabeta, Marija, Šimun i Ana. Svi čekaju. Svi čekaju nešto od početka čekanja, svi su čuli gotovo iste riječi. A znate koje su to riječi? Ne boj se, imam dobre vijesti za tebe. Ili ne boj se, nešto dobro će ti se dogoditi. Evo, samo da znaš, čekaj, ali ne boj se, jer će se desiti nešto dobro. Meni to puno govori. Oni su čekali da im se dogodi nešto dobro. Koliki od nas čekamo, budemo iskreni, u neizvjesnosti. Iskreno. Ne znamo šta će biti. Čekam i ne znam. Bojim se jer ne znam. A Bog kaže, ok, ne možeš sve shvatiti, ali nešto ti želim reći. Biće dobro. Čekaj da ti se dobro dogodi. Okay. Onda se umiriš i čekaš da ti se dogodi nešto dobro. Kako je to važno? Sitni detalj, vidite kad to propustila. Čega su se ne bojali? Pa bojali su se pod suncem. Pa ko se ne bi bojao kad ne znam šta mi idući trenutak donosi? To je ono što on kaže propetniku. Hoće li biti bolest? Kolike su meni ovdje rekli, ej, kad sam onda išao kod doktora, ili kad sam onda išao kod doktora, samo sam molila Boga da je sve u redu. Pa ti gledaš osoba potpuno zdravo. Dakle ti strahuje? I on nešto me tu boli, naš strah me da nije ovo, i sve neki crnjac, da nije rak, da nije tumor, da nije zadnja faza. Ma koja zadnja faza? To ti je zadnja faza normalnosti, čovječe, sutra ćeš biti lud. Majice, humor na mozgu treba staviti. Umjesto tumor. Treba sve okrenuti na Božji humor. Znači, on, i to nas muči, strah. Da li ću ozdraviti, da li ću imati dovoljno, hoće li ostati sam? Hoće li ostati sam? Da li ću dobiti još jednu priliku u životu? Da li će Bog dati ili je sve za mene već prošlo? Znaš, strahovi su to. I onda kad te ti strahovi guraju u pasivnost, više ne čekaš aktivno, nego si pasivno i propadaš u depresiji. Kako nas žao pohrani. I sad kad mi vidimo čekanje koje se događa na prvim stranicama Evanđelja, slušajte ovo, je čekanje na obećanje. Ne čekanje, nego čekanje na ono što nam je on obećao. On nam je obećao Kairos, on nam je obećao dobar trenutak, on nam je obećao dobru sezonu. Recimo, Zahariju, tvoja žena Elizabeta, rodit će ti sina, Mariju, rodit ćeš Krista, ne znam, Šimunu je otkriveno po Duhu Svetom da neće vidjeti smrti dok ne bude vidio Mesiju i tako dalje. Svi su čekali ono što je Bog obećao. Nisu samo čekali.
Tako da je jako bitno da razumijete da nas čekanje na obećanje nam daje hrabrost da stojimo tu gdje jesmo i da čekamo. Jer imamo obećanje. Kad ne bi imao obećanje, ne bi imao hrabrost biti tu i čekat, nego bi lud otišao negdje tražiti gdje je moja sreća cvate. A moja sreća cvate tu gdje ja stojim. Tako da je to važno razumjeti. Jer čekanje nikad nije kretanje od ničega prema nečemu, nego kretanje od nečega što je Bog već posijao nama prema nečemu što mi trebamo vidjeti u svojim životima. Tako je to obećanje njih hranilo. I jedino kroz čekanje dolazi Kairos. Slušajte sad ovo još jedno. Kairos dolazi jedino kroz čekanje. Zašto je neko uhvatio 100 Kairosa, a neko jedan? A neko možda 10. A taj jedan je dobio čovjek po milosti. Znaš, kad neko igra nogomet pa ga moraš pogoditi u glavu da bi dao gol. Tako ti isto i Bog. Bog na kraju kad vidi koliko si lud, onda te Bog gađe loptom da te pogodi da barem nešto vidiš. Jer ne čekaš. Moramo čekati. Kairos dolazi jedino kad ga čekaš. Interesantno, za vas koji volite kvantnu fiziku, ako uopće takvih ima, znate da se atom je nematerijalan. Se ne vidi. On se vidi tek kad ga znanstvenik odluči mjeriti. Inače ne vidi. On je energija. Nema. Onda ga odlučiš mjeriti, on se pojavi. To je čudo. To je njima čudo. Kairos je isti takav. Ako ga čekaš, on dođe. Ako ga ne čekaš, nema ga. Jer sad nema. Možda te pogodi nešto u glavu, a daj Bože milosti da nas pogodi više toga, možda ovaj satelit koji pada. Već je pao. Pogodio je Kanađane ovdje. Znači, aktivno čekamo. Naš cilj ovog jutra je da se promijeni naš stav po pitanju čekanja. Okay? Da se promijeni način na koji mi čekamo. Jer recimo, biblijsko čekanje nije besmisleno čekanje. Znači, ti imaš hrpu okolnosti koje su zapečačene, da su takve i ne mogu se promijeniti. I onda ti neko dođe i kaže, a samo čekaj. Ma čekaj šta? Pa to me iritira, ne znam šta čekam, čovječe. Koga čekam? Di čekam? Teresa, to ti je autobus. Autobus zakasni. Ti po tom pitanju ništa ne možeš napraviti. Možeš sjediti i čekati. I to te iritira jer budala kasni, moraš ga čekati, ništa ne možeš napraviti po tom pitanju. Međutim, biblijsko čekanje nije takvo čekanje, pasivno. Biblijsko čekanje je aktivno čekanje. Iščekivanje. Ono, znaš da je tu. Bog je posijao stvar unutra. Znaš da je tu i čekaš da se dogodi. Onda stojiš u opreznosti, Bože, reci mi, da li ja još nešto trebam napraviti, želim biti osjetljiv, ako trebam reci, ako ne, ja ću dalje čekati tu. I to se zove strpljivost. Snaga da budem tamo gdje jesam, jer vjerujem da će sreća sebe manifestirati tamo gdje ja jesam, ako me Bog tamo postavi. A ne strpljivost je uvjerenje da sreća cvate negdje drugdje, i onda ja želim otići odavdje jer neću čekati i idem negdje drugdje da bi to dobio. I ne dobijem ništa. Svakako treba se uvijek moliti. Samo strpljivi ljudi se usuđuju ostati tamo gdje jesu. Jer imaju obećanje. Ok, s tim ću završiti. Znači, Bog neće zakasniti. Ali ne možemo očekivati žetvu prije njegovog vremena. On ima svoje vrijeme. Mi trebamo slaviti. Koji Mirjana čitala je psalam 57. 16, pardon. U najvećoj krizi života, kad je sve izgledalo naopako, David kaže, Božje obećanje slavim. U Boga se uzdam, neću se bojati, čovjek ne može poremetiti ono što mi Bog ne umio dati. Božje obećanje slavim. Navaljuj na mene dan i noć, taj psalam inače kaže, njihov kruh je to da me progone. Zamisli u hebrejskom jeziku. Znate šta to znači? Da postoje ljudi koji se hrane kad te progone. Kad ti čine loše, njih to hrane. Kako to mora biti psiha u čovjeku? Takvi su prema meni. Ali ja, Božje obećanje slavim. Neću se bojati, u Boga se uzdam šta mi može učiniti čovjek. To je tako ja sam, kad nastupi Božje vrijeme. I završimo sa Ilijom. Zato što je Ilija bio čovjek koji je patio kao i mi. Tako piše u Bibliji. Šta to znači pati? Prolazi on isto što i ti. I onda mu je Bog obećao kišu. Ne. I onda on došao i rekao, Bože, ti si obećao kišu,
daj kišu. I cijelo nebo, kišu daj, kišu daj, kišu daj, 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 evo, kiša je počela. Malo sutra. Nego ono tišu sa svojim dečkom, sa svojim momkom, slugom, kako doćete, klekno, rekao, Bož daj kišu, Bože daj kišu, tako dalje, ajde idi vidi tamo gore. A znate koliko treba, jedno sat vremena do gore, pa sat vremena do dole. Nije to samo tako. Ovo je trči gore, srati dole, pa nema ništa, nebo je totalno vedro. Ajde idi ponovo. Čekaš sat vremena. Nema ništa. Ej, sedam puta. Ajde idi opet. Ajde sad opet. I sedmi put tek sve vraća. Ej, ima neki mali oblači skroz. To najavi da dolazi pljusak. Razumijete? Ali svaki put on je budno motrio kad će se pojaviti najmanji znak na nebu, koji će njemu biti potvrda da kiša dolazi. A da vam jednu stvar kažem, da nije bio tako, nego da je rekao, a nema ništa na nebu, ne. A onda ništa. Ajmo siš dole, tamo ti je dva ferala, ćemo si sjest nešto popit, pa idemo kući. Ne bi ni taj mali oblačić nikad došao. A pljusak još manje. On dolazi kad ga čekaš. Sedam puta. A ja ti kažem, 7 puta 77, naš malo sutra će to počekati. 7 puta. Ne daj Bože, 7 puta 77 neprijatelji. Da čekaju, mislim. Nama daj odmah. Bože, nauči nas strpljivosti, ali odmah. U Isu Hristu, amen. Aleluja. Ste strpljivi, osjećate to? Ok. Kako? Nema ni oblačka. Da, nema ništa. Ok. Ja vjerujem da smo nešto danas naučili još o Kairosu. A ako ništa drugo, sjetite se da je Kairos britva. Mač. Da ispred ima čuperke, a iza je čelo. Ako ga uhvatiš, ideš s njim. Ako ga propustiš, uhvatit ćeš zrak u prazno i ode on. Kairos je vjetar. Ne znaš ni dakle dolazi, ni gdje ide. Ali postoji obećanje. Ovog jutra imam još vremena, volio bi da se prisjetite i prisjetiš osobno, lično, personalno, svih obećanja koje ti je Bog dao. I onda se pitaj da li su to živa obećanja, da li čekaš na njih, da li ih iščekuješ, ili si ih ono jednostavno, pa ja živim svoj život, potrljaš se, pa ako dođe, dobro, ako ne dođe, to nije čekanje, to je pasivnost, to je depresija. I svaki dan smo sve više razočarani, zašto, jer odgovora nema. A neko nam je nešto obećao. Trebamo stajati i čekati. Aleluja Isuse. Isuse, hvala ti za tvoju riječ i hvala ti da ovoga jutra ti ne želiš da odemo odavdje obeshrabreni, utučeni, razočarani. Ti ne želiš da odemo odavdje sa krhotinama u svom životu. Mi znamo da postoje sezone kroz koje prolazimo, i rat, i mir, i svađa, i mržnja, i stvari, vrijeme kada se kidaju, kad se cijepaju stvari, vrijeme kada ti ponovno zašiješ ono što je pocijepano. Mi znamo, Bože, mi smo to prošli, ti si to Isuse prošao dok se bio na zemlji, ali naša molitva je da niko od nas ne ode odavdje samo sa realnošću koja je pod suncem, nego da odemo odavdje doista sa tvojim iščekivanjem, sa očekivanjem tvog Kairosa, jer ti si rekao da ti sve što činiš, činiš i to je predivno u tvoje vrijeme, za naš život, Oče nebeski. Molim te za milost da niko od nas ne propusti taj Kairos. Tako. Ono što je još važnije, molim te da već danas na temelju tvog obećanja možemo slaviti tvoje ime. Da ne budemo tužni, žalosni, da ne budemo u depresiji, da naša usta ne budu zatrpana pjeskom, kao da se ono što si nam obećao nikad neće ostvariti, ili možda će se ostvariti, ili ko zna da li će uopće biti dobro to što će se ostvariti, nego da budemo apsolutno vjereni, da kada jednom tebi predamo kormilo svog života, da ćeš nas ti dovesti do utvrđenog grada, u kojem prebiva tvoja slava, u kojem je nebeski Jeruzalem, u kojem su sva tvoja obećanja ispunjena, Gospode. Mi vjerujemo taj dan, za sve koji su bolesni ovdje, koji nose neku bolest ili slabost na tijelu, a presto si čekat na njega, presto si očekivat na njega, presto si uopće vjerovat da postoji Kairos za tvoje ozdravljenje, jednostavno
Reci to Bogu. I neka ti Duh Sveti obnovi vjeru. Neka Duh Sveti obnovi vjeru. Đavo želi da nastavimo živjeti u krhotinama, ali Bog želi sagraditi našu vjeru. Kaže David, ti si Bože učinio da ti vjerujem. Vi koji čekate na financijski blagoslov, vi koji čekate na blagoslov da imate svog partnera, vi koji čekate na blagoslov bilo koje vrste, bilo čega, koji tražite posao, molite Boga da ga ne nađete, nećete ga ni dobiti nikada na jedan. Ali oni koji stvarno žele i oni koji se stvarno srce mole, postoji kairos i za tvoj posao. Hvala. Postoji kairos i za tvoj posao. Hvala. Ako nema odmah posla, Bog će te nečemu naučiti. Bog nas uči da ovisimo o njemu. Bog nas 600 puta vodi putevima koji mi nikad ne bi išli. Zašto je on odveo Izrael kroz pustinju, a mogao ići lijepo okolnim putem i nikad ne vidi pustinju? Poveo ih kroz pustinju sa svrhom da imaju intimnost sa njim, sa svrhom da mu povjeruju, sa svrhom da znaju da je on njihov dobrotvor. Da je on njihov dobrotvor. Haleluja, Isuse. Neka ti Bog šapće u srce sada, neka ti Duh Sveti šapne njegovu riječ, neka ti Duh Sveti šapne njegovo obećanje. Budi koncentriran, brate i sestra. Možda sad misliš, wow, evo meni je sad sezona, meni je super, pa ne moram ni slušati to propet, meni je super, nemoj zaboraviti. Kao što postoje vrijeme mira, dolazi vrijeme rata. Dolazi vrijeme kad će doći neka stihija i počupat neke stvari koje smo posijali. Wow, jer to su sezone u životu, ali moramo vjerovati da njegov kairos nikad neće biti počupan iz naših srca. Bog nam je naumio dobro. Ne boj se, jer će ti se dogoditi nešto dobro. I pogledajte me zajedno, kad odemo danas odavde, kad odemo dalje, ne bojte se, jer će nam se nešto dobro dogoditi. Amen. Ako se slučajno desi nešto loše, ma to je ništa. To će proći. Ej, đavo može plasirati bilo kako laž, ali ja vjerujem da je Bog u kontroli. Dakle, i doista da je Bog u kontroli. I ovaj psalm koji smo čitali, kaže, kad smo pjeli onu pjesmu o njegove rata ne našao, u tom psalmu kaže, Bog je rekao jedno, a ja dvoje čuo. Znate da ima taj psalm, u tebe, Gospode, tebe je dobroto, u tebe, to je krivo preveden psalm. Kaže, Bog je rekao jedno, a ja sam dva puta čuo. Snaga pripada Gospodu. Amen. Tako kaže. Znači, to je jedan gramatički, jedan oblik gramatike gdje on u stvari izražava koliko on vjeruje u to isto. Bog je jednom rekao, ja sam dva puta čuo. Njemu pripada snaga. Ja vam sad još jedan put odpijati oružje Bože, mi kročimo svud. Jer to je ono što mi stvarno želimo činiti. Ljudi, skinite kiselost sa svojih lica. Nasmijite se za Božju kameru. Ajmo slaviti, veličat njegovo ime.